Zahvaljujem. Počnite početkom. Zahvaljujem gospodine predsjedniče Sabora, poštovani ministre, profesore Budak, kolegice i kolege. Ako se svi oko nečega slažemo, onda mislim da je to da nam je strategija obrazovanja, znanosti i tehnologije nužna i mislim da tu ne se razmimoilazimo u razmišljanjima. Da je trebala biti ranije donesena, zasigurno jeste, no nije je bilo i možemo reći evo da i ovom strategijom radimo jedan korak naprijed i u tom koraku mislim da je nužna samo jedna stvar, a to je da objektivno sagledamo sve ono što u ovoj strategiji stoji. Na kraju krajeva to je i naša obaveza. Je li strategija dobra? I da i ne. Za one koji su je radili, ona je dobra, pretpostavljam da su napravili najbolje što su mogli, za one koji u njoj nisu učestvovali i koji uvijek misle da bi mogla biti bolja, ona je loša. To je uvijek tako. Moramo postići nekakvu ravnotežu da bismo zadovoljili čim više ljudi kojih se ova strategija tiče i zato mi je evo i drago što posebno želim pohvaliti to da je na ovoj strategiji radilo jako puno stručnjaka i što je evo i profesor Budak osobno kao koordinator imao volju i želju čuti čim više mišljenja. Upravo ta volja daje mi pravo da mislim kako je namjera donošenja ove strategije uistinu dobra, tim više što je veliki dio sugestija uistinu i u nju ugrađen. Shvatili smo konačno da je ipak moguće komunicirati, uvažavati prijedloge i sugestije i zajedno raditi na iznalaženju najboljih rješenja i optimalnih ciljeva i voljela bih da ova praksa na izradi ove strategije uistinu nam postane nešto čime ćemo se rukovoditi u svim ostalim strategijama. No jesmo li uistinu riješili problem? Nekoliko se puta danas čulo da je u donošenju ove strategije nužan konsenzus. Ono što me osobno plaši je to da konsenzus nije postignut na nekim drugim razinama, a to su resorna ministarstva. Da bi bila optimistična u pogledu realizacije svega što piše u strategiji, konsenzus se morao dogoditi, a nije. Koordinacija resornih ministarstava očito nam je i dalje rak rana i to je na ovoj strategiji vidljivo. Je li obrazovanje uistinu naš prioritet ovako kako piše? Ako je, onda mora biti prioritet svima i uvijek, jer se svi moramo složiti s time da tek obrazovani, misleći i vješti građani mogu stvarati bolje i stvari mijenjati na bolje. Po meni bi bilo nužno da je u izradi ove strategije primjerice učestvovalo Ministarstvo financija i da se kroz neku dugogodišnju projekciju otprilike može reći ili na kraju krajeva obvezati ili ugraditi u strategiju koliko bi eventualno bilo povećanje proračunskih sredstava izdvojene za Ministarstvo znanosti koje će dakle kao takve u nekakvoj dugoročnoj projekciji moći uistinu osigurati sve ovo što u ovoj strategiji stoji kao ciljevi. Isto tako smatram da je trebalo učestvovati u izradi ove strategije Ministarstvo gospodarstva. Napose mislim da je trebalo učestvovati i Ministarstvo regionalnog razvoja. Dakle, to su ta neka, pogotovo ta četiri ministarstva za koje osobno smatram da su trebali na ovoj strategiji raditi zajedno da bismo imali nekakvu sigurnost da će ciljevi koji su u strategiji uistinu biti realizirani. Prvo i osnovno, da bi mogli raditi strategiju moramo znati od kuda krenuti. Jesmo izradili realnu analizu postojećeg stanja, detektirali probleme i onda iznalazili rješenja da u sljedećim generacijama odgajamo mlade ljude na dobar, kvalitetan i da tako kažem na produktivan način. Jesmo li izradom strategije uzeli u obzir sve činjenice koje danas imamo, a jedan od temeljnih ciljeva ove strategije kako piše jeste besplatno obrazovanje i jednaka prilika za sve. Nažalost, stojim pri svim onim iskazima koje su kolegice i kolege danas rekle da
jednake šanse za obrazovanje još uvijek nemaju svi u Hrvatskoj. Govorimo o knjigama, govorimo o javnom prijevozu, na kraju krajeva govorimo i o toplim obrocima u školama. I ja se slažem kad kažemo da to jeste obaveza jedinica lokalne samouprave i upravo to ide na tragu onog mog razmišljanja da je u ovoj strategiji trebalo učestvovati više ministarstva, resornih ministarstava koji bi mogli garantirati da će strategija biti realizirana. Mi sada dolazimo do jedne situacije gdje primjerice predškolski odgoj financiraju jedinice lokalne samouprave, paralelno s tim ministarstvo financija mijenja Zakon o porezu na dohodak, jedinice lokalne samouprave gube određena sredstva, tih sredstava negdje definitivno hoće nedostajati, mogu isto tako kao što je već i sada činjenica da veliki broj općina ne uspijeva zadovoljiti svoje potrebe za smještaj predškolske djece u vrtiće, općina ostaje ili grad bez novaca, a s druge strane u strategiji ciljevima i akterima provedbe s te strategije i dalje imamo jedinice lokalne samouprave koje na nikakav način ne mogu utjecati na to koliko će novaca u određenom razdoblju dobiti ili neće dobiti. Dakle, to jeste nešto što moramo planirati na kvalitetan, na dobar način i to jesu pitanja na koja možemo dati odgovore. Povezivanje obrazovanja i znanosti s gospodarstvom koje je u srži cijelog niza mjera predloženih strategijom dio je širih neoliberalnih tendencija. Zašto je možda to povezivanje sporno? Okvir za raspravu s onu stranu dosad prevladavajućeg gledišta prema kojem se obrazovanje svodi na stjecanje vještina i razumije isključivo kao ulaganje pojedinca u vlastiti budući dohodak, dok se znanstvena istraživanja vrednuju s obzirom na mogućnosti primjene u gospodarstvu, u najkreativnoj varijanti svode se tek na tehnokratske shvaćene inovacije. Tako stoji napisano u strategiji. Takvim redukcionističko-ekonomskim razumijevanjem obrazovnog i znanstveno-istraživačkog procesa u bitnom se ukida svaka rasprava o društvenom blagostanju, osim ako se pod potonjim ne razumije maksimalizacija privatne dobiti na pozadini rastuće i dalje društvene nejednakosti. Smatramo da sustav visokog obrazovanja i znanosti koji je nedovoljno financiran, primarno orijentiran na zadovoljenje potrebe tržišta rada, što god i kakve god da te potrebe tržišta rada bile, gdje je poruka da su neka područja znanosti važnija od drugih, gdje odgovornost za uspjeh sustava nije podijeljen između uključenih aktera, gdje su akademski radnici prisiljeni provoditi značajan dio svog vremena u velikim i obimnim administrativnim aktivnostima koje su svrha sama po sebi, sustav koji je kao takav nažalost još uvijek iznimno birokratiziran, nipošto ne možemo reći da je motivirajući. Misija hrvatskog znanstvenog sustava jest istraživanjima unapređivati ukupni svjetski fond znanja te pridonositi boljitku hrvatskog društva, a napose gospodarstva. Opet stoji u strategiji. Vrijednosti koje se u strategiji obrazovanja, znanosti i tehnologije vezuju uz ulogu znanosti i visokog obrazovanja na nekim su mjestima prikladne. Primjerice, naveden je cilj da javna sveučilišta i javni znanstveni instituti stvaraju novu znanstvenu, društvenu, kulturnu i gospodarsku vrijednost. Zagovaranjem povećanja kvalitete hrvatskog sustava visokog obrazovanja s ciljem postizanja kompetencija studenata za kreativan profesionalni rad i aktivno djelovanje u demokratskom društvu, pozitivnog utjecaja na društvo u cjelini, poticanja razvoja gospodarstva i osobnih prioriteta. Konkurentnost hrvatskog gospodarstva u europskim i globalnim okvirima. Trebaju pokrenuti studijski programi koji će biti podloga za diversificirani gospodarski razvoj. Kada bi strategija njegovala načelo visoko obrazovanje i znanost za društvo, a ne za tržište, manje bi se isticao doprinos znanosti i visokog obrazovanja gospodarskom razvoju. Naravno, pod ovim nikako ne mislim da bi to trebalo izbaciti, odnosno maknut iz konteksta strategije kao takve, ali primjerice
ne bi se moglo i ne bi se trebalo koristiti riječ napose gospodarstva jer ovaj se osvrt prvenstveno odnosi na sva područja znanosti kako stoji u strategiji. Pa primjerice, da li npr. istraživanja u fizici uvijek doprinose isključivo gospodarskom razvoju? Dakle, imamo strategiju koju smo sveli na iznalaženje rješenja za zadovoljavanje tržišta rada. Dolazimo do sljedećeg paradoksa gdje se na jednoj strani strategije navodi kako živimo u nepredvidivom svijetu, dakle budući izazovi koje je danas teško ili nemoguće predvidjeti, promjene su u globaliziranom svijetu zahvaljujući razvoju novim tehnologijama sve brže i teško predvidive, dok s druge strane predlažemo u ovoj strategiji usklađivanje upisnih kvota sa sadašnjim tržištem rada. Dakle, svjesni smo toga da nam se sve jako brzo mijenja, a očito je da nismo planirali ili ne možemo projicirati kakve će sve te izmjene biti. Drugi je paradoks prostorni, jer integracija Hrvatske u Europsku uniju zasigurno znači usklađivanje upisnih kvota s europskim tržištem rada, dok se u strategiji sugerira usklađivanje sa nacionalnim tržištem rada. Dakle, u jednom dijelu težimo tome da napravimo kvalitetne, sposobne građane koji će moći sa svojim kompetencijama, vještinama i znanjima odgovarati izazovima tržišta. S druge strane, ne razmatramo okolnosti koje trenutno na tim tržištima postoje. I to je možda ono najviše oko čega se u ovom trenutku trebamo zabrinuti i reći strategija jeste dobra, dobro je da smo je donijeli i kao što je evo jedan naš bivši ministar rekao, slažem se s time, ovo jeste u okviru kome još uvijek nemamo slike. Međutim, vizija, misija, cilj nečega treba imati i konkretnu sliku u glavi da bismo znali do kuda želimo doći, a strategija jeste samo alat kojim ćemo do tog cilja doći. Nadam se da će ova strategija u prvom redu biti novi normativni okvir za kvalifikaciju djelatnosti, jer je nužno iz svega ovoga što smo danas čuli i vidljivo jeste da su nam u nesrazmjeru, odnosno u velikom raskoraku obrazovanje i potrebe na samom tržištu rada, da to moramo pod hitno uskladiti. Velika obaveza i uloga jedinica lokalne regionalne samouprave nije samo u iznalaženju novaca, nego je svakako i u izradi takvih strategija. Strategija obrazovanja na način da obrazovanje bude usklađeno sa potrebama, ali i razvojnim programima i projektima koje određene županije imaju namjeru realizirati. Učitelji, nastavnici i profesori u svakom slučaju moraju biti motivirani, oni moraju imati motivaciju za sve ovo što strategija u svojim ciljevima predstavlja, postavlja pred njih, budu kvalitetno nagrađeni za trud i rad koji moraju odraditi da bismo imali građane spremne da odgovore na sve izazove koji su ispred njih. Laburisti u svakom slučaju podržavaju ovu izradu strategije. Još jedanput pohvaljujemo i zahvaljujemo evo i na korespondenciji, na otvorenosti da u strategiju uđe čim više prijedloga, dobrih sugestija i taj mi dio uistinu dava pravo da mislim da je strategija napravljena u dobroj namjeri i ono što smo i danas već rekli nekoliko puta, mislim da strategija jeste živo tkivo koje moramo mijenjati, koju moramo usklađivati sa prilikama i promjenama koje nam se dešavaju, pogotovo promjenama na tržištu rada. I nekako mislim da bi u svakom slučaju, bez obzira što konsenzus vezano za puno pitanja koje su ostalo otvoreno o tome da li ćemo uspjeti realizirati ovako izuzetno zahtjevnu strategiju ostala otvorena, da bismo mi ovdje u Saboru trebali postignuti konsenzus u ovom dijelu jedinog pitanja da li nam u ovom trenutku ova strategija treba ili ne treba. Mislim da nam kao takva treba, a da onda nakon toga sa zakonima i sa svim ostalim aktima koji budu dolazili u saborsku proceduru ponovno argumentirano i realno obrazlažemo zašto je nešto dobro ili nije dobro. Hvala lijepa.
Hvala i vama poštovana kolegice. Sad imamo set replika. Prva replika je poštovani zastupnik Damir Tomić. Hvala predsjedniče. Kolegice Tireli, drago mi je što vaš klub prihvaća i podržava donošenje ove strategije. Žao mi je što neki drugi klubovi koji su isto tako kao i vi mogli predlagati, predlagali neke izmjene koje su i uvrštene u ovu strategiju, ne žele prihvatiti, to je po meni politikanstvo. Ali moram vas ispraviti u jednoj rečenici na početku koju ste rekli, pretpostavljam da ste tu samo malo pogriješili u izričaju, kada ste rekli da za one koji su je radili, misleći na strategiju, je ona dobra, a za one koji je nisu radili, ona je loša. Pretpostavljam da je to greška, jer ne vjerujem da i sami mislite da svi oni koji nisu radili strategiju misle da je ona loša. Naime, puno ljudi tu nije sudjelovalo u stvarnoj izradi strategije, pa ne smatraju da je ona loša. Što se tiče sudjelovanja ministarstava u izradi strategije, možete provjeriti vjerojatno kod onih ljudi koji su doista sudjelovali sve to, sve te mjesece i mjesece u izradi strategije, da su ministarstva bila itekako uključena u izradu te strategije, kao i jedinice lokalne samouprave koje su prije svega u tom svom silnom vremenu mogle sudjelovati u javnoj raspravi. No moje mišljenje je da sva ta ministarstva koja ste spomenuli prije svega trebaju sudjelovati u implementaciji ove strategije. Jer ako ovaj Sabor donese ovu strategiju, onda smo mi pred ta ministarstva dali smo im naprosto zadatke. Ti zadaci naravno neće biti ispunjeni u jednoj godini, cijelo vrijeme pričamo da je strategija dokument koji će se odnositi na čitav niz godina. Hvala. Odgovor na repliku, poštovana zastupnica Nansi Tireli. Zahvaljujem predsjedniče Sabora. Pa evo krenut ću negdje od kraja vaše replike. Dakle, zahtjev, naš zahtjev onakav kakav bi trebao biti je taj da se u strategiji eksplicitno navede da su znanost i obrazovanje javna dobra, da se u strategiji obveže na određeni postotak godišnjeg budžetskog povećavanja za znanost i obrazovanje, te da se uvede stroga zakonska regulacija odnosa privatnih i javnih znanstvenih i visokoškolskih institucija i zaposlenika. Kada bi to u strategiji bilo, kada bi postojalo decidirano obaveza nekoga da se nešto izdvaja, onda bi ja mogla biti sigurna da su resorna ministarstva kvalitetno i dobro ispregovarali i izdogovarali sve ovo što se tiče strategije i onda bi mogla ja i velika većina svih nas ovdje biti mirni i reći s olakšanjem ova je strategija dobra, ona je provediva, ona je životna, ona je realna, trudit ćemo se svi zajedno da realiziramo sve ono kroz akcijske planove što u ovoj strategiji stoji i da ćemo u stvari kroz 10 ili 20 godina postignuti cilj koga sada si evo postavljamo. Što se tiče početka gdje sam rekla da su neki zadovoljni, a neki nisu zadovoljni, rekla sam to je uvijek tako. Dakle, uvijek imamo onih koji ne sudjeluju u ničemu, ali najbolje znaju što trebaju. U pravilu su ti koji nigdje ne sudjeluju uvijek najveći kritičari za nešto što je podcrtavan. Vjerujem da je ova strategija uistinu u dobroj namjeri zbog načina na koje je bila vođena javna rasprava i zbog načina komunikacije u ime predlagatelja i svih ostalih koji su bili zainteresirani da se njihove ideje unutra i implementiraju. Poštovani potpredsjednik Doma, Željko Reiner, replika. Hvala lijepo gospodine predsjedniče. Uvažena kolegice Tireli, kao i obično, ja se sa dosta toga što vi kažete slažem. Međutim, ponukalo me zapravo da se javim za repliku ono što ste vi rekli vezano uz ulazak u Europsku uniju. Upravo mi se čini da Hrvatska ulaskom u Europsku uniju je trebala u ovoj strategiji naglasiti nešto što nije, a to je taj potreba za očuvanjem nacionalnog identiteta i integriteta. Posebice važnost očuvanja i tretiranja hrvatskog jezika i kulture s obzirom na globalizacijske procese koji se nužno događaju, a posebice ulaskom Hrvatske u Europsku uniju. Koliko je važno tretirati hrvatski jezik i kulturu kao važan dio obrazovnih vrijednosti i prioriteta, najbolje govori jedan mali detalj iz ove sadašnje strategije. Dakle, ona nije jezično uređena, jer nakon što je u jezikoslovnoj znanosti vrlo jasno utvrđeno da je hrvatski ispravno reći kurikul, a ne kurikulum,
ona rabi sustavno taj izraz kurikulum. Posebno to čudi zato jer su kao jezični savjetnici navedeni ravnatelj Instituta za hrvatski jezik i jezikoslovlje i znanstvena savjetnica u tom institutu, kad taj institut ni u jednom svom izdanju ne preporučuje riječ kurikulum, nego upravo suprotno ističu da je u hrvatskom standardnom jeziku taj izražaj neprihvatljiv. I sad dolazimo evo, u jednu bizarnu situaciju da u nečemu što bi trebalo naglašavati potrebu hrvatske kulture, hrvatskog jezika itd. se rabi izraz koji je zapravo suprotan onome što jezikoslovci preporučuju. Hvala lijepo. Odgovor na repliku, poštovana zastupnica Nansi Tireli. Da čujemo šta je kurikulum. Zahvaljujem predsjedniče Sabora. Kolega Reiner, evo drago mi je da se slažemo u jednom velikom dijelu. Ja sam spomenula Europsku uniju u onom kontekstu tržišta rada. Dakle, u ovoj strategiji je isto tako spomenuta, govori se i o fleksibilnosti, govori se o tome da tržište rada jeste zahtjevno i da obrazovanje moramo prilagoditi tom tržištu rada, pa bi izuzetno bilo važno i dobro da se ne zaustavljamo samo na unutar granica naše Hrvatske, nego da isto tako radimo obrazovne programe na način koji će zadovoljiti upravo i to europsko tržište u smislu da otvaramo prostora našim znanstvenicima, studentima i svima onima koji žele da na još kvalitetan i bolji način participiraju u razvoju gospodarstva, ne samo ovdje, nego dakle i izvan granica. Nažalost, sada smo očito imali obrazovanje i obrazovali ljude najvećim ili velikim dijelom, nažalost, za jedinu adresu, a to je Zavod za zapošljavanje, što osobno smatram da nije dobro. Moramo pristupiti ozbiljnijem planiranju, dugoročnijem planiranju i iskreno i istinski odgovoriti na izazove. I koliko god smo danas rekli da je ova strategija opširna, svi smo svjesni valjda toga da bi mogla biti još opširnija u tom dijelu i da bi se našlo još jako, jako puno polja na koja bi trebalo iznaći odgovor i koje bismo si mogli, možda i trebali, postaviti kao nekakve dugoročne ciljeve kad je u pitanju znanosti i obrazovanja. Poštovani zastupnik Domagoj Hajduković, replika. Hvala lijepo predsjedniče Hrvatskog sabora. Pa kolegice, više stvari u vašem izlaganju me potaklo na repliku, ali prije svega dozvolite mi da izrazim zadovoljstvo što ste u klubu Laburista svjesni da jedan ovako važan dokument zahtjeva politički konsenzus i da ste za to i da ste za konstruktivnu raspravu. Jer ako ćemo govoriti o jezičnom purizmu i ako ćemo govoriti o proceduralnim začkoljicama, mislim da nas to nikud neće dovesti. Treba govoriti o srži, o materiji, to je ono upravo što ste vi radili. Što se tiče sugestije, sam sam komunicirao sa izrađivačima strategije, ja bih je također ocijenio više nego zadovoljavajućim, čak da pače možemo staviti za primjer i drugima, ali isto tako, rekli ste većina sugestija, od kad je strategija došla na saborsku razinu, sve sugestije koje su imale glavu i rep, a imale su sve, su usvojene i inkorporirane u tekst strategije, odnosno kroz amandmane će biti. I to je, mislim, korak ka konsenzusu. Upravo to, dakle, da su svi mogli reći bilo što konstruktivno žele, odnosno što je konstruktivno da se ugradi u strategiju. Dogovorili ste puno o tržištu rada i o onome što naš obrazovni sustav nudi tržištu rada i mislim da ste tu na dobrom tragu. Te bih tu još jedan put podcrtao i istaknuo autonomnost institucija kojima bi po strategiji trebala biti veća, jer su institucije tu puno agilnije nego veliki tromi sustav koji, svjedoci smo tome, se puno teže prilagođava situaciji na tržištu. Tako recimo, nemamo ni jedan srednjoškolski program za IT zanimanja koja su evo, u iznimnom porastu. Dakle, formalno se za to obrazovanje ne možete, za to zanimanje ne možete obrazovati, ali možete itekako raditi na tržištu ukoliko taj posao znate raditi. Hvala. Odgovor na repliku, poštovana zastupnica Nansi Tireli. Zahvaljujem predsjedniče. Pa evo, mi u klubu Laburista smo uvijek svjesni važnosti svakog pojedinog dokumenta i u stvari evo pokušavam ja osobno, barem mislim da sam tako, uvijek nekako objektivno odgovoriti na izazove svakog dokumenta koji je
ispred nas upravo u cilju da svima bude bolje, jer ovu strategiju niti je to strategija SDP-a, niti je strategija HDZ-a, ni Laburista, ni ne znam koga. Ovo je naša strategija i ticat će se svakog našeg djeteta bez obzira u kojoj stranci mu roditelji bili, i upravo zbog toga smatram da je pogotovo u ovakvim pitanjima konsenzus izuzetno, izuzetno važan. A kada govorite o autonomnosti institucija, pogotovo ovih srednjoškolskih programa, mislim da sam i napomenula koliko je upravo tu važna uloga jedinica regionalne samouprave, dakle županija, pogotovo županija, koje bi onda morale povezati uz ovu strategiju dakako i neke svoje srednjoročne ili dugoročne plane razvoja, investicija i svega onoga što županija mora napraviti, da bi se upravo ispoštovala ta određena autonomija pojedinih veleučilišta, sveučilišta, koji bi onda imali programe adekvatne osposobljavanju svojih građana, da ti građani ostaju i dalje u toj istoj županiji, da ne idu van od te županije, da se na taj način zadovolji potreba svojih vlastitih građana, ali isto tako i potreba na tržištu rada, koja bi u tom trenutku i jedino na takav način uistinu mogla biti kvalitetna. Mi tu dolazimo do jedne situacije gdje država određuje svoja pravila, a onda niže razine se jako teško ili gotovo nikako tim pravilima prilagođavaju. Hvala i lijepa. To je naš problem. Poštovani zastupnik Željko Jovanović, replika. Hvala gospodine predsjedniče. Pa gospođo Tireli, htio sam samo još jedanput se osvrnuti, iako je kolega Tomić govorio o tome, da li su ostala ministarstva bila uključena u izradu strategije. Pa naravno da jesu, vrlo aktivno sa brojnim primjedbama, pri čemu je posebno bilo bitno da je u to uključeno Ministarstvo gospodarstva, Ministarstvo rada i mirovinskog sustava, Ministarstvo obrta i poduzetništva. Dapače, paralelno sa ovom strategijom izrađivala se industrijska strategija, industrija inovacija, industrija pameti, specijalizacija, i jedini smisao ovakvih strategija je da postoji koordinacija između toga, jer ako znamo što piše o industrijskoj strategiji i na temelju čega se misli osigurati rast, zapošljavanje, nova radna mjesta, onda i strategija obrazovanja, znanosti i tehnologije mora biti usklađena sa takvom strategijom. I to po prvi put u 23 godine povijesti i obrazovanja i hrvatskog gospodarstva napokon postoji. A garancija da će se strategija provoditi u djelo, jer to je puno teže nego napisati, je provedbeno tijelo koje će se osnovati i provedbeno tijelo u kojem će biti zastupljena sva ministarstva koja su ključna da osiguraju vezu obrazovanja, gospodarstva, društva u cjelini i naravno vezu znanosti, istraživanja, inovacija, koji su preduvjet konkurentske prednosti Hrvatske. Odgovor na repliku, poštovana zastupnica Nansi Tireli. Zahvaljujem. Poštovani kolega, mislim da je jedino provedbeno tijelo proračun i zakoni, kad govorimo o ovoj strategiji. Dakle, to su dva provedbena tijela o kojih sve ostalo ovisi, ali dobro. Ja se uistinu nadam da se je kvalitetno razgovaralo na toj koordinaciji resornih ministarstava. Evo sad imamo i industrijsku strategiju za nekoliko dana pred nama, koju evo osobno sam je nešto malo pročitala, nisam ulazila u nekakve detalje. Međutim, već tu imamo nekakve raskorake u ovoj strategiji i u onoj strategiji, da ne nabrajam neke daljnje strategije. Nužno je, uistinu je nužno da svi iskoordiniramo kako i na koji način i što ćemo raditi, jer ukoliko ne to napravimo, neće biti dobro, ali mislim da je temeljni naš najveći problem u ovom trenutku upravo proračun. Mi se cijelo vrijeme slanjamo na to visoko obrazovani ljudi, i evo i kolega, mislim prije koji je govorio, spomenuo je dakle veliki postotak neobrazovanih, znači ne visoko obrazovanih na Zavodu za zapošljavanje. Tu nam isto nedostaje jedan određeni korak. Nećemo moći i nećemo uvijek uspijevati zapošljavati samo visoko obrazovane ljude, dakle trebamo imati cijeli komplet, cijeli set
ideja, prijedloga, planova dugoročnih, srednjoročnih i kratkoročnih kako bismo ih mogli usporediti, kako bismo ih mogli uskladiti da bismo mogli na kraju u konačnici biti sigurni u to da ćemo ostvariti zacrtani cilj. Inače gubimo na svim frontovima jako puno energije, gubimo resurse, a cilja i dalje nema u onom obimu kakav bi on trebao biti ili kako ga očekujemo. Poštovani zastupnik Miroslav Tuđman, replika. Hvala gospodine predsjedniče. Kolegice Tireli, mislim da ste stvarno postavili pravo pitanje oko konsenzusa i ko je sve radio na ovoj strategiji. Čuli smo iz odgovora da su radila određena ministarstva, međutim vaše pitanje, odnosno zahtjev za konsenzusom referira na onaj drugi način kako je na početku ove rasprave reklo, jutros rečeno, nema razvojne strategije iz koje se može izvesti onda i ova strategija. Da pojednostavim stvari, u samoj ovoj strategiji kaže se doslovno, izdvaja se za visoko obrazovanje 0,73 BDP-a i kaže se što onemogućuje svaku ozbiljnu reformu visokog sustava. Da zaoštrimo ovo pitanje, onda je pitanje da li je ova strategija Vlade ili strategija ministarstva i onih koji su je pripremali. Ako je strategija Vlade, onda je pitanje zašto nema po godinama kako će rasti ova izdvajanja do 2020. godine. To bi onda značilo, obvezivalo i Vladu i sva ministarstva da realiziraju ovu strategiju. Može nam se dogoditi da će Vlada biti prva ta koja će rušiti ovu strategiju. Jer ćemo kod izmjene ovoga proračuna slušati nema novaca, mora se štediti, mora se reducirati itd. Ako je tome tako, onda je trebalo staviti ova strategija, će se početi realizirati po nekom pokazatelju ili kada će ovaj BDP početi rasti ili od nekog vremena. Ovako, plašem se da će to biti jedna strategija koju je izradila određena grupa ljudi u dobroj namjeri sa svim onim željama što stoji, ali neće imati realni okvir po kojem bi se mogla ta strategija realizirati. Odgovor na repliku, poštovana zastupnica Nansi Tireli. Ispričavam. Zahvaljujem predsjedniče. Evo profesore, da, na istom tragu smo i opet se vraćamo na jedino provedbeno tijelo u istinu ove strategije, plašim se da je u ovom trenutku proračun. Dakle, sve se vrti upravo oko toga i uz uvažavanje da je strategija dobra, da su namjere dobre, da je inicijativa dobra, da se želi napraviti u školstvu sve ono što školstvu, znanosti, obrazovanju u stvari u ovom trenutku treba, uvijek nam ostane ona skepsa da li će to uistinu biti realizirano, jer ako ne, onda opet padamo na ispitu i imamo još jednu novu strategiju koja nažalost nije ostvarila svoj cilj, a onda svi oni ciljevi dakle u njoj ostanu samo mrtvo slovo na papiru, što smatram da ne bi bilo dobro. Obveza Vlade u svakom slučaju bi trebala biti da se visokom obrazovanju i znanosti posveti posebna pažnja i da se tu u stvari uvijek može i treba naći određeni novac, jer je to tek garancija našeg dugoročnog uspjeha. Mi smo i danas u današnjim raspravama u nekoliko puta već čuli da novaca na određenim stavkama ima i uvijek se vraćamo na temeljno pitanje što je sada u ovom trenutku nama u stvari prioritet i da li mi uistinu imamo tih nekih 4-5 prioritetnih ciljeva prema kojima ćemo ići, a da onda na tih 5 ciljeva ili tih 5 prioriteta gradimo, odnosno nadograđujemo sve ono ostalo što nam treba. I plašim se da ste u pravu kada kažete razvojne strategije nema i onda se normalno događaju šumovi u komunikacijama i događaju se na kraju krajeva šumovi veliki u realizacijama. Imamo strategiju, ali provedba nam je i dalje nikakva. Poštovana zastupnica Jadranka Kosor, replika. Hvala lijepa, gospodine predsjedniče. Kolegice Tireli, spominjali ste koordinaciju ministarstava. Slažem se, mislim da je i u samoj izradi, odnosno u konačnom ovom prijedlogu strategije,
su neke stvari mogle, posebno kad se govori o koordinaciji, biti do kraja izbrušene. Posebno to ističem kod onog dijela strategije koji se odnosi na odgoj i obrazovanje za učenike s poteškoćama. Mislim da do sada to nitko nije posebno spominjao. Ovdje se kaže da treba razgraničiti, odnosno do kraja detaljizirati, jer se za učenike s posebnim, odnosno sa poteškoćama u razvoju brinu tri ministarstva: Ministarstvo zdravlja, Ministarstvo obrazovanja i Ministarstvo socijalne politike itd. A rok u kojem se treba to razgraničiti je 2014-2015. Znači, to je sada. I u strategiji, po mom mišljenju, to već trebalo biti napravljeno. Pogotovo što se radi i o učenicima koji se, i težnja strategije, što pozdravljam, jest da se školuju, da se kvalificiraju za zanimanja i da se mogu zapošljavati. Međutim, podsjećam na jedan nedavni primjer o kojem smo vjerojatno svi gledali. Jedan mladić sa Down sindromom koji se školovao za kuhara, što je sjajno, dakle cijela obitelj je sudjelovao u tome, međutim dobio otkaz, nema više gdje raditi. Dakle, upravo za djecu, za učenike, za mlade ljude s poteškoćama u razvoju trebamo biti posebno osjetljivi i mislim da tu treba strategiju do kraja dodatno iscizelirati, dakle do kraja dodatno izbrusiti. Naravno, to podrazumijeva financijski okvir. To podrazumijeva rješenje konačno u strategiji pitanje primjerice osobnih asistenata. Vidjeli smo kakve smo probleme imali evo na početku ove školske godine. Dakle, to su odgovori na pitanja koji su po mom mišljenju već trebali biti ugrađeni u strategiju, jer ponavljam, za neke od tih mjera rok je 2014. koja je praktički gotova, 2015. koja je isto praktički gotova u smislu izrade proračuna i razrade kriterija. Hvala i lijepa. Daljih koraka. Hvala. Odgovor na repliku, poštovana zastupnica Nansi Tireli. Zahvaljujem, predsjedniče. Poštovana kolegice Kosor, slažem se kad govorite o problemu učenika s poteškoćama u razvoju. Ja bih sad to onda figurativno ovako rekla: u ovom trenutku imamo sliku, ali nemamo okvir. Dakle, to je to. Vi ste spomenula, mi znamo što treba, što želimo, što hoćemo. Tu čak imamo i rok 2014-2015, međutim ne znamo da li ćemo to uspjeti realizirati ili ne. Jer evo, svakoga dana smo svjedoci da se, i spomenuli ste ovdje Ministarstvo znanosti, Ministarstvo socijalne politike i Ministarstvo zdravlja, ali opet nisam čula da je tu radilo i Ministarstvo financija. Dakle, mi cijelo vrijeme pričamo o jednom jedinom problemu, a to je nedovoljno novaca da bi se realiziralo sve ono što želimo i da bismo ostvarili sve ono što smatramo da trebamo ostvariti. Dakle, u jednom trenutku donesemo zakon gdje ćemo sufinancirati asistente koji će pomagati toj djeci s poteškoćama u razvoju, upravo zbog toga da bi oni mogli funkcionira, da bi se mogli školovati, da bi mogli steći određene znanja, kompetencije i vještine i kao takvi, dakle kao korisni članovi društva, participirati na tržištu rada. A onda kažemo, nema novaca, te asistente na jedan put ukinemo, tu djecu opet ostavimo na teret roditeljima i onda kažemo iste mogućnosti za sve. I to je onaj moj početak priče gdje stalno i cijelo vrijeme tvrdim, nemaju svi iste mogućnosti, nisu svi u istim prilikama, veliki broj naših građana još uvijek je u velikim neprilikama i uz svo dužno poštovanje prema dobrim namjerama ove strategije tvrdim da će ova strategija jednim dijelom opet neke diskriminirati upravo zbog ovakvih stvari i da neće biti jednako provediva za sve one na kojih se odnosi. Hvala lijepa. Poštovani potpredsjednik Sabora Milorad Batinić, replika. Hvala gospodine predsjedniče. Naime, kolegice Tireli, kad ste govorili o povezivanju strategije obrazovanja sa industrijskom strategijom, tu sam osjetio jednu određenu kritičku notu. Da li je ona opravdana ili ne, po meni apsolutno nije, jer mislim da se i strategija obrazovanja ne može donositi ako nema temelj za koga se proizvode, pojednostavit ću, kadrovi, za koga se školuju.
Naime, postoje određena pozitivna iskustva koja su u pojedinim sredinama saživjela i prije donošenja ove strategije, ciljano školovanje kadrova na inicijativu županijskih i lokalnih vlasti za potrebe domicilnog gospodarstva. Kad je donesena sada industrijska strategija, naravno još nije došla u ovaj uvaženi dom, prošla je odbor, manje više kompletno gospodarstvo je suglasno da je to jedan izuzetno dobar i kvalitetan temelj za razvoj industrije. Tako da ne vidim razloga zašto bi to kritizirali. Kao i svaka strategija obrazovanja, tako i industrijska strategija je jedan dinamičan dokument koji se naravno zanavlja s obzirom na nove okolnosti kompletno gospodarstvo ako se tiče tržišta, a isto tako i poveznica sa zdravstvom. Ono što je nužno i što nam mora biti svima cilj, to je jako gospodarstvo. Po logici stvari, jako gospodarstvo, jači državni budžet i naravno više novaca i za obrazovanje i za ostale društvene djelatnosti. Ono što se ja zalažem, ne samo ja osobno, nego i klub HNS-a, to je prvenstveno kada govorimo o gospodarstvu, društveno odgovorno poslovanje gospodarskih subjekata. Vi volite rabiti određene izraze i lijepiti ih na određene političke opcije, definitivno odričem, niste u pravu, društveno odgovorno poslovanje. Jer upravo je najveći interes je gospodarskim subjektima da imaju kvalitetan kadar s kojim mogu ostvariti još bolje rezultate. Hvala lijepa. Odgovor na repliku, poštovana zastupnica Nansi Tireli. Zahvaljujem, predsjedniče, poštovani potpredsjedniče Sabora. Pa evo, koliko je strategija, industrijska strategija povezana sa ovom strategijom, vidjet ćemo, ja se nadam, već sljedeće godine kada budemo vidjeli koje su to upisne kvote i koji smjerovi otvoreni i da li su smjerovi u srednjim školama i fakultetima otvoreni na temelju industrijske strategije ili su i dalje takvi kakvi su bili otvoreni na temelju kvalifikacija ljudi koji rade u osnovnom, srednjem i visokom obrazovanju. Kada govorite o gospodarstvu, vi dolazite iz Varaždinske županije, ja dolazim iz Istarske županije, šta se ovoga što sam ja rekla, ni jedan ni drugi, pretpostavljam, nemamo problema sa time i možemo samo govoriti većim dijelom pohvalne stvari koje se u našim županijama dešavaju. Međutim, činjenica jeste da sve županije nisu jednako razvijene, a da se strategija podjednako odnosi na sve u Republici Hrvatskoj i zbog toga sam si uzela za pravo da evo komentiram jednim dijelom da će u određenim dijelovima ta strategija kao takva uistinu izazvati i određene probleme. Županijske i lokalne vlasti zasigurno jesu najodgovornije da vode i rade nekakvu politiku, ali ponavljam, još uvijek smatram da ni županijske ni veliki dio, pogotovo lokalnih vlasti, nije spreman odgovoriti izazovima, a plašim se pogotovo ne ovakvim izazovima koje pred njih postavlja ova izuzetno velika strategija i zahtjevna strategija na kraju krajeva. Hvala lijepa. Poštovana zastupnica Đurđica Sumrak, replika. Hvala vam lijepo, gospodine predsjedniče Hrvatskog sabora. Uvažena kolegice Tireli, ja se sa vašom raspravom u većini slažem. Da, i vi ste u stvarnosti kroz svoju raspravu dotaknuli dosta nerazjašenih pitanja i dosta dilema. Jedna od toga da je strategija pisana za zadovoljavanje tržište rada. Da, ali za koje tržište rada? Kad mi tržište rada u Hrvatskoj danas nemamo, nažalost. A nemamo ga zato što ova Vlada nema ni jednu strategiju koju je u stvarnosti provela do kraja. Ne znam, recimo strategiju industrijskog razvoja, strategiju poljoprivrede, strategiju zaduživanja, strategiju zapošljavanja, nema. Znači, nema temelja. I zaista, ja moram reći u svojime da mi strategija treba, kao što ste rekli, da. I zbog toga jedna većina nas zastupnika, ali vjerujte i hrvatska javnost, govori o tome da su to lijepe želje. I kad vidimo u stvarnosti
da je ko su nacionalno tijelo koordinacijsko u stvarnosti predsjednik Vlade, sad sam rekla da nema nikakve ni jedne strategije koju je napravio, ništa što bi nam dalo podlogu da ovo može živjeti. Možda za 20 godina da, možda za 10 godina, za 5 godina kad se promijeni ova Vlada, kad se steknu uvjeti, da, da, sigurno. Ali treba biti uvjeta za nešto. O tome govorimo kad govorimo o skupu lijepih želja. Nemojte se smijati, kolegice, žalosno je to. Odgovor na repliku, poštovana zastupnica Nansi Tireli. Izvolite, kolegice. Zahvaljujem, predsjedniče. Hvala kolegici Sumrak na replici. Pa evo, slažemo se, dakle u konačnici se slažemo. Ono što mene osobno najviše plaši jeste to da dobro znamo napisati strategiju, da znamo dobro napisati zakon, ali onda nemamo dovoljno kapaciteta, resursa da to sve što smo napisali isprovedemo u djelo, odnosno da nakon nekog vremena kažemo evo po toj strategiji imamo te i rezultata, trebamo napraviti još to i to. Jedan dio ove vaše replike, dakle, odnosi se upravo na to tržište rada. Dakle, mi ovdje govorimo o cjeloživotnom obrazovanju. Ali postavlja se pitanje, i to je opet ta koordinacija koja meni u svemu ovome nedostaje. Uzmemo za primjer jednog poduzetnika koji želi usvojiti nove tehnologije, imati produktivnog radnika, radnika koji radi. Nemojmo zaboraviti da taj poduzetnik ulaže stotine tisuća eura u određene strojeve da bi uopće nešto mogao raditi. I njemu jeste jedini i osnovni cilj da taj radnik bude dovoljno stručan, kompetentan, da na tom stroju može napraviti čim više, a da pritom bude, dakle, da bude čim produktivniji i normalno da ne ošteti imovinu koju je poduzetnik uložio u sve to. Ali postavlja se pitanje na koji način i da li će svi poduzetnici u ovom trenutku kvalitetno moći sufinancirati cjeloživotno obrazovanje svojih djelatnika u smislu da budu čim produktivniji, čim kompetentniji, čim bolji, dakle da usvoje čim više vještina kako bi on na kraju krajeva mogao biti konkurent, jer treba u čim manjem vremenu proizvesti čim više i normalno zadovoljiti kvalitetu. Tu moramo razmišljati o onim poreznim poticajima poduzetniku u smislu da mu onda omogućimo kroz određene poticaje da doškoluje te svoje radnike koji će onda moći se cjeloživotno obrazovati.